Dobro večer, dobrodošli. Večeras kolektivno čitanje za bike od 15. do 31. maja. Nemojte zaboraviti, ovo su kolektivna generalna čitanja, tako da nažalost neće rezonovati za svakog od vas. Ukoliko želite osobno čitanje, slobodno se javite. Moj kontakt će biti ispod u komentarima. Ukoliko znate kojim znakom imate mjesec Veneru ili ascendent, slobodno pogledajte i taj snimak. Može tamo neka poruka za vas. Hajde vidimo sad za bike o čemu se radi od 15. do 31. maja. Neke odluke su ovdje kod vas u pitanju. Odluka da izađete iz zone komfora. Imamo ovdje dosta dugo ste ovdje razmišljali o nekoj materijalnoj situaciji. Moguće da ste imali neki sukob sa majkom. Za neke od vas dosta dugo ste ovdje razmišljali šta sam do sada uspjela u životu, šta sam do sada uspeo, šta sam stvorila ili stvorio. Imamo ovdje horoskopski znak Vaga koji nam se prikazuje nešto što se ovdje srušilo ili što vi mislite da je narušeno i odluka, znači da izađete ovdje iz zone komfora. Partnerski odnos ili jedan koji postoji ili mogući partnerski odnos nam se ovdje isto tako za neke od vas prikazuje. Bili ste ovdje u nekoj situaciji gdje niste vidjeli izlaz iz nekog problema, iz neke situacije, niste vidjeli rješenje, niste znali kako da se izborite sami sa sobom. Imali ste neki sukob sami sa sobom, dosta ste razmišljali, znači imamo jako puno mačeva ovdje. 4 mača, 2 mača, 8 mača i transformaciju. Znači vi ovdje transformišete nešto u vama i izlazite iz zone komfora krajem maja ovdje. E sad, moguće da ste vi bili u zoni komfora 2 mjeseca, moguće 2 godine, moguće 4 godine. Nije kod svakog isto, ali ovdje se definitivno radi o jednim dužim periodu. Ovdje je neko shvatio koliko vredi. Ovdje je neko shvatio da više ne želi da živi svoj život po tuđim pravilima, tako kako drugi kažu da je dobro za vas, tako kako drugi misle ili smatraju da je najbolje, da vam najviše uspeha donosi. Uvijek ste slušali više druge nego sebe. I ovdje sad izlazite iz te neke blokade, započinjete neki novi list, započinjete jedan sasvim novi život po vašim pravilima. Znači, zbog toga je neophodna bila ovdje ta transformacija. Ovdje vam se uvijek neko mešao u vaš život, to može da bude ovdje porodica u pitanju, isto tako ovdje smo vidjeli neki sukob sa majkom, može biti majka u pitanju, baka, teta, kako god. Vi ste se ovdje uvijek osjećali nedovoljno dobri prema nekom iz vaše porodice, moguće i prema bračnim partneru. Nepovjerenje imamo isto ovdje nam se prikazuje, da li prema bračnim partneru, da li prema porodici,
a ja ovdje osjetim da je ovo nepoverenje najviše koje ste imali sami prema sebi, znači da niste vjerovali u sebe, da niste vjerovali u vašu moć, da niste vjerovali u to da vam može uspjeti nešto što vi želite ili kako vi želite da živite vaš život. Moguće je da ste ovdje imali neku situaciju koja vas je ovdje probudila i da ovdje nemate drugu mogućnost nego da izađete iz zone komfora, znači nemoguće je da ostanete nadalje u toj zoni komfora, morate da izađete iz nje, ovdje se nešto dogodilo, nešto iznenadno što vas je možda prepalo, to sad može za svakog da bude nešto drugo. Snagu imamo ovdje horoskopski znak Lav, strelac Ovan, znak ili podznak, imamo ovdje Vagu, blizance Vodolija, horoskopski znak Rak, Škorpija, Ribe. Evo ovdje još jednom Vaga, blizanci Vodolija, odluka, znači ovdje morate nešto da odlučite. Vi ste ovdje sad u vašoj zoni komfora i nesigurni ste i razmišljate kako nekom ovdje nešto da ponudite. Ali kao što sam rekla, neophodno je morate izaći iz zone komfora. Kako da se postavite moguće prema jednoj osobi. Mešana osjećanja. Jasnoću imamo ovdje. Prepoznali ste neku osobu u vašem životu koja nosi masku, koja se pretvarala, koja vas je moguće izdala, lagala. I ovdje kao što vidite, znači, bili ste u toj energiji kao da ste bespomoćni. Šta imamo ovdje? Emotivno ispunjenje. Šta bi bilo tu vaše emotivno ispunjenje? Imamo ovdje partnerski odnos, opet kao ovdje. Ista karta, znači partnerski odnos nam se ovdje prikazuje. Perspektiva, znači vi u nekim partnerskim odnosu ovdje sa jednom osobom. Znači ovdje se radi o potencijalnim partnerskim odnosu. Vidite neku perspektivu, neku mogućnost za bolji život, za emotivno ispunjenje sa jednom osobom i stabilnost. Znači ovo je nešto stabilno o čemu se ovdje radi. Hvala vam najljepše što ste sagledali ovaj snimak. Uskoro se vidimo opet.